više nisu jutarnji sati, pa više nemamo, ne uvažavamo isprike da se netko nije probudio, da je tulumario. Naslov poslijepodnevne cjeline je RUR, što? Dakle, što je to ruralni prostor? To je ujedno ime i sljedećeg okruglog stola kojeg će moderirati profesor dr. Dane Pejnović. A njegovi sugovornici ovdje bit će gospodin Aleksandar Lukić s geografskog odsjeka Prirodoslovno-matematičkog fakulteta. Vidjeli smo ga i čuli već i jučer. Sve učilište u Zagrebu, naravno. Zatim gospođa Višnja Jelić-Mik, predsjednica Hrvatske mreže za ruralni razvoj. Doktorica Biserka Bilušić-Dumbović, dopredsjednica udruge EKOVAST, Hrvatska sekcija. Zatim doktorica Jasenka Krančević, Savjet prostornog uređenja države, Institut za turizam. Potim gospođa Kornelija Pacanović-Zvečevac, grad Beli Manastir, i gospodin Davor Salopek, arhitekt. Evo, ja se nadam jednoj dobroj, zanimljivoj raspravi. Gospodine Pejnoviću, izvolite. Hvala lijepa. Prije svega sve zajedno vas srdačno pozdravljam. Žao mi je da nemamo veći auditorij. Nadam se da to ne znači odnos, vrijednosni odnos prema ruralnom prostoru. Inače, da je bio veći auditorij, prvo što bih napravio je čestitao organizatoru na ovako koncipiranom kongresu, odnosno zamisli da kroz niz panela se rasprave teme, problemi kojima se bavi arhitektura. Na taj način iz različitih rakursa se razmotri problem i sveobuhvatnije ga se razumije. Drugo što bih htio reći, čast mi je biti moderator ovog okruglog stola. Vjerojatno mi je organizator ukazao povjerenje iz dva razloga. Prvi je što predajem kolegije ruralna geografija na dodiplomskom, restrukturiranje ruralnih područja na diplomskom smjeru, prostorno planiranje i na smjeru prostorno planiranje i regionalni razvoj, i na doktorskom studiju planiranje ruralnih područja. Vjerojatno vas većina ne znaju, govorim sada o arhitektonskom stručnom krugu, da je geografski odsjek PMF-a jedini u Hrvatskoj koji obrazuje stručnjake za prostorno planiranje i regionalni razvoj. Imamo dva smjera na diplomskom i postdiplomskom studiju. No, ne bih vas time želio opterećivati. Razlog zbog kojeg mi je žao da danas nas nema ovdje više je važnost ruralnog prostora i aktualnost da se njime više bavimo. Naime, ne čudi me da su arhitekti ruralni prostor unijeli kao jednu od tema za ovaj kongres. Kongres koji se inače, ključna riječ je zemlja, jeli? Međutim, u arhitektonskom smjeru zemlja, pod pojmom zemlja se podrazumijeva prostor, dakle i ruralni prostor. Međutim, vjerojatno će nas sve zajedno iznenaditi zašto ovo pitanje, što je ruralni prostor, kada svi imamo određenu predodžbu o tome i mislimo da je stvar jasna. No, da li je to zaista tako, vidjet ćemo u današnjoj raspravi sa našim studionicima koji su najavljeni na početku. Pa ću moliti da redom izložite vaša promišljanja, prilog promišljanja pojma ruralni prostor na početku 21. stoljeća. Naime, ruralni prostor je izuzetno polifunkcionalan i heterogen, karakteriziraju ga različite percepcije, različiti diskursi, pristupi. Pa evo da čujemo, za početak ću zamoliti kolegu docenta Aleksandra Lukića. Izvolite. Hvala lijepo. Evo, još vas jedan puta sve najsrdačnije pozdravljam. I evo, možda i ovaj uvodni slajd zapravo govori o onome što se nalazi izvan međa gradskih aglomeracija, izvan međa grada, i možda je to za početak jedna dobra radna definicija ruralnosti u njenom geografskom prostornom određenju. I kao što je profesor Pejnović rekao, mi možemo doista smatrati da jako dobro znamo i osjećamo što je to urbano, što je to ruralno. Jedan poznati britanski geograf je zapravo spomenuo da je možda
jedan od ključnih problema ruralnosti upravo u tome da obuhvaća gotovo čitav niz različitih aspekata, kao da se nalazimo u jednom supermarketu i svako onda može izabrati iz tog supermarketa ono što mu u tom trenutku treba. I pitanje svakako nije deplasirano i banalno. Milan Župančić, jedan od najznačajnijih hrvatskih sociologa koji se čitav svoj životni vijek i radni bavio ruralnim prostorima, na kraju, doslovno već mislim da je profesor bio u mirovini, je postavio pitanje što uopće danas znači ruralno. Označavaju li se time društveni, ekonomski, prostorni entiteti i tako dalje. Znači, to pitanje doista jest kompleksno i evo, pokušat ćemo ukratko naći odgovor na to pitanje, pogotovo povezano sa temom ovoga kongresa i navedenim pod brojem 4, a to koje su implikacije složenosti i mozaičnosti tog pojma za prostorno planiranje i općenito za regionalni razvoj prostora. Kompleksnost shvaćanja pojma ruralno danas na neki način svakako proizlazi iz činjenice da je pogotovo u zadnjih 50 godina taj prostor doživio nevjerojatno velike transformacije, urbanizaciju, industrializaciju, litoralizaciju itd. S druge strane, socijalna misao, način na koji se ruralno tumači u različitim diskursima znanosti i akademije, također doživio evolucije i revolucije. I onda zbroj svih tih silnica na neki način je promijenio našu percepciju. Možda ključno pitanje nije zapravo borba i nekako težnja da se možda politički razdvoji urbano i ruralno pa da se nadmećemo ko će smisliti bolju definiciju, već da promatramo prostor integralno, cjelovito, urbano i ruralno u partnerstvu i u međusobnim vezama. O tome će ukratko biti ovdje riječi. Ono što se svakako može istaknuti, da bez obzira na tu kompleksnost, ipak postoji jedna zajednička karakteristika, a to je da je taj prostor izvan međa grada doživio nevjerojatno veliku transformaciju. Kada bi trebao možda izdvojiti samo jednu ključnu stvar za ruralni prostor Hrvatske u zadnjih 50 godina, mogli bi reći da je to činjenica kako je u više od 80% ruralnih naselja broj stanovnika smanjen, u polovici od tog broja prepolovljen ili više od toga. I to je imalo nevjerojatno velike posljedice za prostorni razvoj Hrvatske. U detalje sada svakako ne možemo ulaziti. U ruralnoj Europi ta preobrazba je također bila evidentna, ne ovako drastična, i tamo možda pojava ruralnog kao nepoljoprivrednog, kao ekonomski diversificiranog i sve što je imalo implikacije na takvo shvaćanje je jedna ključna karakteristika. No u svakom slučaju, bilo da se radi u Europi, bilo da se radi u Hrvatskoj, gdje smo imali različite procese, možemo reći da je ta preobrazba nije bila linearna, da je bila vrlo kompleksna, da je nailazila na različite odgovore u različitim prostorima s obzirom na njihove karakteristike. Te prostorne razlike dovele su upravo do te raznolikosti i mozaičnosti koja danas karakteriziraju tih otprilike 80 do 90% područja izvan međa grada i u Europi i u Hrvatskoj, i gdje u Hrvatskoj živi oko 45% stanovništva. To je veliki prostor sa značajnim udjelom stanovništva kojem se treba posvetiti pažnja. Problem definicije ruralnosti također ovisi o tome tko postavlja pitanje što je to ruralno, koja je namjena tog njegovog pitanja, kada se postavlja pitanje što je to ruralno, gdje se postavlja pitanje i konačno zapravo ta subjektivnost ruralnosti isto može stvarati određene probleme. Mi smo se sada upravo dohvatili nekakvih definicija koje koristi Ministarstvo poljoprivrede. Za nekoga je doista ruralno samo broj, prosjek gustoće naseljenosti, za nekoga je osjećaj, za nekoga je baština i turizam. I to također na neki način dovodi do problematike tog shvaćanja. No ipak, usprkos svemu tome, mi možemo reći da danas postoje određena općenita i prihvaćena shvaćanja ruralnosti. Recimo, unutar geografije smatra se da bi jedna ovakva definicija mogla najbolje odgovarati shvaćanju ruralnog prostora. Dakle, u sadašnjosti, bliže prošlosti, dominantan je ekstenzivan način korištenja zemljišta putem poljoprivrede ili šumarstva. Ovdje je bitno u sadašnjosti ili bliže prošlosti, gdje se još u krajolicima vidi odraz toga, što ne mora značiti da je poljoprivreda i danas u nekim krajevima izuzetno bitna i važna, ali je dominantna u krajoliku. Mala naselja, nižeg stupnja centraliteta, izrazita povezanost izgrađenog i prirodnog pejzaža itd. Stil življenja sa kohezivnim identitetom, uvažavanje okoliša itd. Možda malo u politički diskurs, budućnost ruralnog društva je jedna od ključnih definicija ruralnog područja za shvaćanje danas u okviru EU.
neću je cijelu čitati. Ono što proizlazi iz nje, vidite da se radi o mozaičnosti djelatnosti, polifunkcionalnosti, različitim krajolicima, da to obuhvaća ne samo selo i poljoprivredu, već i čitav niz ostalih naselja, malih gradova koji su stupovi nositelji ruralnog prostora i društva itd. Složena ekonomska, složena socijalna struktura, važna uloga tampon zone u smislu regenerativne funkcije prostora, zaštite od prevelike betonizacije. Ta kompleksnost zapravo možda bi je lagano ovako ponekad i staviti, ali kada onda dođemo na prostorno-planerski aspekt i kada treba povući granice u prostoru, dolazimo na problem. Ovo je svojevrstan pokušaj onda pretvaranja ovih definicija u možda jasniji prostorni okvir, gdje urbanim područjima u europskom kontekstu obično se smatraju veliki i srednji gradovi. Kada to prevedemo u Hrvatskoj, srednji gradovi od 15-20 tisuća stanovnika kao donja granica do 90-100 tisuća stanovnika kao gornja granica, veliki gradovi iznad toga. Prigradska naselja koja su s njima povezana u kontinuirano izgrađeno područje, to nazivamo morfološkim gradskim aglomeracijama. S druge strane, ruralna područja, znači sela, pretežito manja ruralna naselja, mali gradovi, ostala centralna naselja, više prirodni okoliš. I sada zapravo negdje u 80-im godinama vjerojatno bi mogli stati na toj definiciji, ta urbano-ruralna dihotomija, ali shvaćena ipak malo kompleksnije, znači bila dovoljna. No od tada su slijedili zapravo viđenja da koliko god možemo urbano-ruralnu dihotomiju gledati kao jedan od načina shvaćanja društva, OECD, često kritiziran, ipak je napisao jednu pametnu rečenicu, kaže: ako si vidio jedno ruralno naselje, jedno ruralno mjesto, jedno ruralno područje, vidio si samo jedno ruralno područje. Dakle, koliko god urbano i ruralno jesu temeljne kategorije po kojim diferenciramo prostor, to ruralno je vrlo multidimenzionalno, heterogeno i sve što smo naveli, razlikuje se brojnim činiteljima i sada je bilo pitanje kako to ponovo dakle prevesti u kartu, u prostorno planiranje itd. I zbog toga su se počele raditi tipologije prostora sa brojnim analizama, korištenjem GIS alata kako bi se ta kompleksnost pokušala statistički, kartografski identificirati. Ali razumijete što je bitno, na temelju teorijske postavke o multidimenzionalnosti i heterogenosti, a ne samo na temelju jednog kriterija. Pa je onda 88. iz onog poznatog dokumenta napravljena nekakva prva klasifikacija područja pritisak modernog života, ruralna propadanje, marginalizacija, ili posljednja u najznačajnijem dokumentu teritorijalnog razvoja EU agendi, gdje su podijeljena ta ruralna područja u ove četiri kategorije koje vidite. I Hrvat, primjer iz ESPON-a, znači ključnog strateškog nekakvog okvira prostornog planiranja EU, koja pokazuje onda takvu diferencijaciju. I Hrvatska je normalno imala svoje tipologije prostora. Ovo je primjer iz 97. iz strategije. Ono što je bitno, ovo je dihotomijska tipologija koja ima s jedne strane urbano-ruralno i onda prostor između u ovim kategorijama. I zbog toga smo smatrali da je potrebno dalje nastaviti promišljanje zapravo tipologije u novom smislu s obzirom na ovu heterogenost. Napravljeno jedno istraživanje, ja ću dati samo zapravo njegov zaključak. Koristilo je jako veliki broj indikatora, varijabli sa već spomenutim metodama faktorske klaster analize, gdje se pokušala očuvati posebnost prostora. Nisu korišteni kriteriji udio poljoprivrednog stanovništva, pa 50% i šta ispod, šta je iznad, broj stanovnika, pa šta ispod, šta je iznad, već zapravo tražeći međusobne veze, statistički značajne, u različitim skupinama varijabli, lokacijskim, topografskim, struktura, znači poljoprivrede, način korištenja zemljišta, sve ono što smo smatrali bitnim za određenje ruralnih područja. Sustav središnjih naselja je dodan kao vrlo važan element, jer tamo gdje je on slab, slab je i prostor, to je karakteristika recimo Gorske Hrvatske, vidite rijetkoću centralnih naselja, a svi znamo kakva je nažalost demografska slika tog područja. Sklop svih tih varijabli onda daje jednu kompleksnu tipologiju prostora u kojem se itekako vidi da ruralno jest mozaično, da se razlikuje, da je statistički značajne razlike postoje. To je samo jedna vizura, jedan model normalno. Gdje postoji i ruralna periferija označena crnim, vrlo demografski ugrožena područja, ne mogu se više vlastnom bioreprodukcijom vratiti u život. Mjere za njihov razvoj moraju biti posve drugačije od mjera za razvoj ruralnih područja duž obale ili blizu velikih gradova koji ovise o dnevnim cirkulacijama radne snage ili pak u zelenim područjima gdje je poljoprivreda doista važan oblik i način života, izvor prihoda, stil života. Te mjere za razvoj tih područja moraju biti posve drugačije od nekih drugih boja.
za investiranje, gdje smo čuli zapravo da je jako važno, demografski resursi koje daju ovakve slične tipologije su bitne. Investitor ne može otvarati tvornice tamo gdje nema kvalificiranu radnu snagu i u crnim područjima, nažalost, to danas ne bi imalo nikakve logike i svrhe. Odabir prostornim obilježjima primjerenog oblika gospodarskog vrednovanja, ključna stvar koja se može iščitavati iz tipologija. Potrebne mjere za nodalnu funkcionalnu organizaciju, također. Znači, to su nekakve elementi koji mogu utjecati zašto i kako tipologija može pomoći razumijevanju ruralnosti. Neću ulaziti u tablicu sada, ali razlike među tim tipovima su nevjerojatne. Poruka koju sam već jučer rekao, trećina teritorija Hrvatske, 6% stanovništva Hrvatske. Zagreb preko 55% investicija, Zagrebačka aglomeracija i regija preko četvrtine stanovništva i trećina svih radnih mjesta. Uravnoteženje tih procesa je ključno pitanje regionalnog razvoja i prostornog planiranja gledano sa jednog integralnog aspekta. I konačno, evo, zaključak, kada pogledate taj sustav općine gradova u Hrvatskoj, onda možete vidjeti koliko ponekad on zavarava stvarnost. Ovo sa plavom bojom označeno je prostor koji odgovara upravnom gradu Samoboru sa 60-ak naselja. Kada vi uprosječite sve statističke podatke koje prostorni planeri koriste, imate jednu prilično uravnoteženu sliku. Ali kada bi vi ušli detaljno u analizu tipova naselja koje čine taj grad Samobor, onda vidite da je to dio Žumberka koji doslovno demografski odumire, ili s druge strane vrlo jaka strukturno naselja koja brojem i dinamikom nadmašuju i zapravo sam grad Zagreb. Mjere razvoja tog prostora ne mogu biti jednake, a nažalost prostorni planovi na razini općine i gradova ne ulaze tako detaljno i senzitivno na taj prostor. Eto, detaljnije se možda može pročitati i u knjizi. Hvala lijepo. Evo, ako mogu reći samo jednu minutu, mali komentar. Ovo je rezultat istraživanja kolega Aleksandra Lukića u okviru doktorske disertacije. Ja sam ponosan što sam bio mentor ovom radu i mogu sa odgovorno reći, riječ je o najkompleksnijoj, najdetaljnijoj studiji ove vrste u Hrvatskoj koja ima prekretničko značenje za istraživanje ruralnih područja. Mislim da ovo što ste vidjeli, već i ovo, ukazuje zašto je to tako. Izvolite. Hvala. Pozdrav svima. Ja neću nuditi nekakvo posebno gledanje na ruralni prostor. Mislim da je docent Lukić dovoljno toga rekao. Mi ga također razumijemo kao nešto vrlo, vrlo složeno, vrlo kompleksno, čemu treba oprezno prilaziti, ali i kao jedno područje novih razvojnih mogućnosti, novih potencijala koje nam je Europa otvorila, koje mi nismo otvorili. Ova država tu slijedi Europu i radi toga smo se u početku našeg djelovanja Hrvatske mreže za ruralni razvoj vezali uz Europu. Ukratko o organizaciji koju predstavljam, dakle Hrvatska mreža za ruralni razvoj, udruga i mreža udruga, povezuje skoro 30 članica, među njima je 11 lokalnih akcijskih grupa ili lagova, na to ćemo se još vratiti jer su bitni za naš današnji, odnosno budući koncept ruralnog razvoja. Temeljni cilj udruge je ravnomjerni razvoj svih dijelova Hrvatske, kako to gordo zvuči, a to znači i definitivno bolju kvalitetu života u ruralnom prostoru. Jer kao što je već spomenuto, razlike između ruralnog i urbanog se povećavaju. To znači da i mi u našoj misiji, u našim ostvarenjima nismo uspjeli, cilj još daleko pred nama i sve je teže dostižan. Naše članice djeluju na različitim razinama, imamo sasvim lokalnih ekoloških udruga, imamo udruga koje djeluju na regionalnoj razini, imamo u Osijeku aktivne udruge SLAP OGI koji su u članstvu koje su u članstvu HMRR-a, no imamo i sa područja županije LAG Baranja koji je također naš član i kolegica je ovdje koja će to valjda zastupati. Dakle, kako djelujemo na razini krovne udruge, na razini HMRR-a? Mi zagovaramo interese naših lokalnih dionika, odnosno dionika iz ruralnih zajednica u kreiranju i provedbi javnih politika. Ponavljam, to je cilj djelovanja mreže. Hrvatska politika ruralnog razvoja tek je u fazi kreiranja. Mi smo imali do sada
otjelovljenu, da tako kažem, tu politiku kroz predpristupni program IPARD. IPARD je peta komponenta IPE, ono RD je Rural Development, dakle ruralni razvoj. On je i plan i program, što je već dovoljno komplicirano za daljnje razumijevanje. I svrha IPARD-a bila je pripremiti nas za ruralni razvoj u Europskoj uniji. Mreža pokušava uključivanjem glasova, anketiranjem, inventarizacijom stanja i tako dalje, kreirati i utjecati na tu provedbu javnih politika. Politiku provodi, odnosno odgovoren je u našoj konstelaciji vlasti, za nju je odgovorno Ministarstvo poljoprivrede. Takva podjela, nažalost, postoji i u Europi. Dakle, ruralni razvoj se i u europskim razmjerima iščahurio iz njedara poljoprivredne politike. No, nemojmo zaboraviti da se iščahurio kao kritika neuspjeha poljoprivredne politike, zajedničke poljoprivredne politike, onog CAP-a, CIP-a, koji je Europa imala do 90-ih godina. U okviru, kao jedan oblik ne kritizerstva, nego konstruktivne kritike novog zaokreta, dakle razvija se, daje se snažni naglasak na ruralnu politiku i u okviru te politike promiče se i ovaj novi pristup LIDER. On se razvija, dakle, kao to je jedna zgodna kratica izvedena iz francuskog jezika, koja otprilike znači poveznica gospodarska poveznica u ruralnom razvoju. Smisao joj je u povezivanju slabašnih ruralnih zajednica, to smo sa velikim zadovoljstvom iščitali iz europske legende. Dakle, slabašne ruralne zajednice, naše su još slabašnije, ali i oni ocjenjuju da su ruralne zajednice slabašne i da ih treba osnažiti povezivanjem. Dakle, stvara se jedan novi teritorijalni ustroj povezivanjem tih slabih općina i gradića. Isključeni su gradovi veći od 25.000 stanovnika u nekakvo novo razvojno partnerstvo koje povezuje sva tri sektora. Dakle, ima predstavnike civilnog i privatnog, odnosno civilnog, javnog i poslovnog sektora, koji, dakle, najbolje snage sva tri sektora na lokalnoj razini, to je glas odozdo koji zajedno kreira svoje planove, svoje strategije i onda ih dalje provodi. Taj proces, to je bio doslovce 20-godišnji proces, u Europi razvija se od ranih 90-ih, najprije kao inicijativa, pa onda kao nekakav pokret, pa je kao model approach, da bi tek u ovom posljednjem razvojnom razdoblju, koje je upravo završava, ušao u službenu politiku i bio prihvaćen kao koncept LIDER, kao lokalni razvoj koji treba preokrenuti to razvojno zaostajanje ruralnih područja u Europi. Zašto smo se mi, još jednom ću reći, naslonili na europski pristup? Zato jer našeg nije bilo. Mreža se jako ponosi doprinosom, odnosno utjecanjem, rekla sam da nam i to je prva točka na našoj agendi, doprinosom afirmaciji politike ruralnog razvoja na našoj političkoj agendi. Kroz djelovanje u nekim odborima, tijelima, ministarstvo, moram reći, nas je prepoznalo i uključilo u to. Međutim, usuđujem se reći i to da je shvaćanje ruralnog razvoja u Ministarstvu poljoprivrede još uvijek vrlo, vrlo nisko. Ministarstvo poljoprivrede zalaže se za poljoprivredu i šumarstvo. Ruralni razvoj je negdje vrlo rubno na njihovoj agendi. U tom smislu naša bitna komponenta našeg djelovanja je svakako informiranje. Informiranje ruralnih dionika, ali informiranje naravno članova, informiranje svih onih koji zanima ruralni prostor, a u tome nam pomažu i dvije europske mreže u koje smo učlanjeni. Ovo je, spomenula sam ta lokalna razvojna partnerstva, ovo je slika koja odgovara svibnju ove godine. Jutros iz nekog razloga kad sam radila ovu prezentaciju nisam uspjela otvoriti našu stranicu i skinuti noviju sliku na kojoj bi cijela Lika bila
uključena u LAG područje. Dakle, LAG-ovi prekrivaju oko 80% teritorija Hrvatske, obuhvaćaju oko 50% njenih stanovnika i taj proces se je odvijao spontano, odnosno usmjeravan velikim doprinosom i zalaganjem organizacija civilnog društva. Prvi zamah osnivanju lokalnih razvojnih partnerstava, onaj službeni, došao je tek početkom ove godine kad je aktivirana takozvana mjera 202 IPARD-a, odnosno skraćeno opet lider mjera. Ta lider mjera znači da su LAG-ovi, novo osnovana partnerstva koja niču od 2009. do danas, a sad niču ubrzano jer se pojavio nekakav novac, znači da su prvi put dobili i nekakvo službeno priznanje, odabrano je 30 LAG-ova, je ušlo dakle u nekakvi obuhvat odabranih LAG-ova i dobili su i prvu financijsku potporu. Ovo je europska priča o liderima. Autor je Petr Irine, predsjednik Europskog lider udruženja. Neću čitati te podatke. Možete vidjeti na stranici lidera, lider.org. Što nas čeka u predstojećem razdoblju? Europa otvara neki novi obrazac ruralne politike. Dakle, još širi okvir za gospodarski razvoj ovog područja koje zaostaje u razvoju pod ovom kraticom CLLD, dakle Community-led Local Development ili razvoj kojeg vodi zajednica. Obrazac je kompleksan, multidisciplinaran, multisektorski, multi ovo i ono, multilevelski i tako dalje. I čini se da se naša vlast priklanja tome da ga odmah ne inaugurira. Mada ima puno razloga da idemo odmah u širi razvoj, u taj širi razvojni koncept. To je neki malo teži slajd, možda se neće spustiti. Mogu ga malo pričekati. Dakle, taj širi razvojni koncept naravno uključuje participaciju više europskih fondova, dakle ne samo onog osnovnog fonda za poljoprivredu i ruralni razvoj na kojeg se mi naslanjamo, nego i socijalnog fonda, kohezijskog fonda i tako dalje i drugih fondova. Za utjehu mogu reći da i mnoge puno razvijenije u smislu lokalne demokracije, puno razvijenije europske zemlje nisu prihvatile ovaj okvir koji dakle podrazumijeva to kompleksno partnerstvo gotovo svih nadležnosti u ostvarivanju zajedničke politike razvoja ruralnog prostora. Rekla sam već, naša vlada priklanja se, odnosno Ministarstvo poljoprivrede, mada to još ne govori glasno, ali mislim da se priklanja naslanjanju na samo jedan fond. To znači da poljoprivreda i šumarstvo i dalje imaju naglašenu ulogu u razvoju ruralnog područja. Mi upozoravamo na rezultate koje smo dobili analizom provedbe IPARD-a u prve tri godine, gdje je ta komponenta poljoprivrede i šumarstva bila naglašena, bilo je najviše natječaja, 10 ciklusa natječajnih i tako dalje, novac još nije potrošen. U ove druge dvije komponente, odnosno druga dva prioriteta, je u jednom je lider, a u drugom je bio razvoj ruralne ekonomije i ovaj širi gospodarski okvir razvojni koji je spominjao i docent Lukić, u tim kategorijama novac je potrošen vrlo brzo sa 3, odnosno 4 raspisana natječaja. Ponovit ću, IPARD nas treba pripremiti za europske fondove. Svi ocjenjuju u toj analizi koju smo proveli, sve ocjene svih snaga su nismo dovoljno pripremljeni. Dakle, kapacitet ministarstva i agencije za plaćanje nisu dovoljni. Kapaciteti naših konzultanata nisu dovoljni. Kapaciteti, naravno, civilnog društva nisu dovoljni. Dakle, štekamo na svim razinama. Kapaciteti lokalnih dionika. Oni su tek formirali ta partnerstva.